Naime, u suradnji sa regionalnom vremenskom agencijom za sjeverozapadnu Hrvatsku, čiji je grad Zagreb osnivač, prijavljujemo se na Norveške fondove za projekt solarizacije javnih zgrada i prvo postavljamo solarne panele na 7 objekata u vašem gradu Zagreba i na 3 objekta u vlasništvu Zagrebačkog holdinga. Kad govorimo o objektima u vlasništvu grada Zagreba, to su bazen Svetice, bazen Utrine, psihijatrijska bolnica Svetog Ivana, bazen Jelkovec, dom za starije osobe trećeg 1, dom za starije osobe trećeg 2, te dječji vrtić Trnstvo. Kao prvo, ono što smo naslijedili što se tiče Zagrebačkog holdinga je bila vrlo otvorena likvidnost i dug koji je otprilike oko, znači samo u 15. oko 5 milijardi kuna. Bilo je potrebno stabilizacija holdinga, izabrali smo nadzorni odbor, izabrali smo baš na upravo bez natječaja, radi stabilizacije. Kasnije smo, kao što smo najavili, izabrali još 3 člana uprave na javnom natječaju. Već smo rekli da, nažalost, to nije vlasno da se gađa na relaciji niti sa nadzornim odborom, ali još nam je još bitnije niti sa novim članovima uprave koji plaća se sa nama i zbog toga smo razriješili više dva člana uprave, međutim tri člana uprave normalno funkcioniraju, normalno funkcionira što se tiče samih najava ovrha, službe informacije o tome još nije došlo, promjerio se sa članom uprave Zagrebačkog holdinga, međutim, nama, znači sve u tom smislu na neki način očekivano za firmu ovakve velike, ovakve velike postoje dospjele obaveze koje se podmiruju i čija se zapravo dinamika od kašnje podmiruju tih obaveza zapravo se više više smanjuje. Tako da sve što se tiče financijske te strane pod kontrol da je super, nije. Jer smo rekli ovdje na početku da je veliko zadruženje politika i da likvidnost nije dobra, ali ne samo potrebe i cijelo grada Zagreba. Sjetit ću da je veliki dio prihoda Zagrebačkog holdinga ne dolazi od kupaca komunalnog usluga, nego dolazi direktno od grada Zagreba. Za različite projekte i gradnje bazena, javnih garaža, nikakva grad plaća, za različite usluge Zagrebačka cesta, ovako mjesta, vječe mjesta se uprave i tako dalje. I u tom smislu, ono što je određeno likvidnost grada Zagreba, koje smo svjetili, u tom smislu ništa nije izvanredno, a obaveze se podmiruju redovno, a priča se isto tako sa upravom holdinga, oni su ih komunicirali sa uspostavljenom tako i sa ove dvije tvrtke koje su javne povrhu. S druge strane, redovno se komunicira sa svim dobavljačima, isto tako se gleda da se to po nekakvom redu, isto tako plaćaju te obaveze koje postoje u Zagrebačkom holdingu. I naravno da je sada Zagrebački holding u fazi restrukturiranja i refinanciranja, uskoro će na novo upravo se time izaći. Znači sa planovima kako povećati prihode, kako smanjiti rashode, kako u tom smislu stabilizirati likvidnost u Zagrebačkom holdingu. Dobro, ja sam zapravo nadzorni odbor stavio u nadređeni položaj, da je upravo zapravo pravo. Ti samo pivo. Ja ne znam kako bi nadzorni odbor mogao uopće otvoriti račun. Kako bi mogao otvoriti račun u Zagrebačkom holdingu bez. Tako da, po mojim informacijama, naravno da ne. Naravno, ne znam kako može nekako što nam se odbira otvoriti račun. U kojim, kakvim zakonskim novostima. Okej, političko kadroviranje konkretno se odnosi na gradske ljekarne. Možete malo detaljnije o gradskim ljekarnama što se to dogodilo? Ne znam kako se uopće optužbe, znači, vidio sam da se danas pojavio termin, ali kako to političko kadroviranje se zapravo optužilo? Da smo mi, ako, znači, nikakvo političko kadroviranje nije bilo. Znači, ponavljam, do te mjere nije bilo političko kadroviranje da smo za najniže pozicije do najviše pozicije mandata, bilo kako su vlasni gradonačelnik koji je sad postavljen. I pazite, da su vlasni gradonačelnik postavljeni i dalje za druga gradska poduzeća, za zemlju. A za Zagrebačka ovaj nije postavljen. S druge strane, mislim da je isto tako sasvim jasno iz epizode koje smo imali prošli tjedan vezano za dječju opciju na Brnjaku,